Za stolnotenisače Obrtničke škole Brod, druga sezona u HEP Superligi bila je više nego dobra. U odnosu na sezonu prije, napravljen je pomak na prvenstvenoj ljestvici za jedno mjesto. Prema tome, Brođani su završili na 6. mjestu sa 7 pobjeda i 11 poraza, dok su u svom prvom superligaškom prvenstvu bili na 7. poziciji. Tu je zanimljivo da su prošle sezone imali bolji omjer, odnosno 8 pobjeda i 10 poraza. U prošloj, ali i u ovoj sezoni za momčad koju vodi trener Predrag Latinović nastupali su isti igrači, i to dva Brođanina, Josip Arbanas i Damir Bogdanović, te dva igrača iz Zagreba, Alen Jalžabetić i Dominik Zeljko. Svaka čast našima dečkima na izvanrednoj igri kroz cijelu sezonu. Evo, imali smo zaista jednu jako lijepu atmosferu, imali smo niz uzbudljivih mečeva i rekao bih da smo evo ispod nas ostavili, tako da evo sve to govori zapravo koliko je ove godine natjecateljski dio, dakle liga, bila kvalitetna i kako smo mi u suštini ih jako dobro odigrali. U cijeloj završenoj sezoni stolnotenisači Obrtničke škole Brod imali su 5 domaćih poraza, ali i 3 gostujuće pobjede, i to u Osijeku, Zadru i u Petrinji. Učinak bi mogao biti bolji da primjerice 3 utakmice nisu izgubili s minimalnih 4-3, i to domaću od Pule, te gostujuće od Dugog Sela i Dubrovačkog Libertasa. Ukupno su Brođani imali mirnu sezonu bez većih stresova, barem što se tiče prve ekipe i njenog plasmana. Od igrača najbolji učinak ima Dominik Zeljko, koji je u cijeloj sezoni zabilježio 18 pobjeda te ima 11 poraza. Uz njega je drugi Zagrebčanin, Alen Jalžabetić, na polovičnom učinku od 12 pobjeda i isto toliko poraza. Brođanin Josip Arbanas ima 10 pobjeda i 17 poraza, dok je drugi Brođanin Damir Bogdanović igrao samo 2 meča u kojima je ostvario pobjedu i poraz. Pa lijepe su bile oba dvije godine. Ja sam prošle godine malo slabije igrao u prvi dio sezone, tako da mi je, ajmo reći, bolje sam se osjećao ove sezone, ali super smo ekipa, dobro smo škvadra, tako da bilo lijepo i na putovanjima i na domaćim mečevima, tako da ne mogu izdvojiti. Dobra sezona, jako izjednačena liga, što se vidjelo da je bilo puno iznenađenja. Slabi su dobili jače, bilo su puno mečeva 4-3, mi isto smo dobili par mečeva izgubili, ali evo, na kraju super ispalo za nas, ostali smo u ligi i možemo biti sretni. Igra parova bila je najveći problem treneru Latinoviću, te je isprobavao razne kombinacije. Najviše mečeva 8 odigrali su Zagrebčani, Jalžabetić i Zeljko, koji su zabilježili 2 pobjede i 6 poraza, dok je par Arbanas-Zeljko na omjeru 1 pobjeda i 7 poraza. Onaj dio koji u klubu nije dobar, a to je samo organizacija i nemogućnost treniranja u dvorani Obrtničke škole. Također se klub našao u velikim financijskim problemima, te će u svojoj 3. sezoni HEP Superlige od jeseni igrati isključivo s domaćim snagama. Dobit će priliku i mlađi, bit će to jedno za njih lijepo natjecateljsko iskustvo, međutim moramo reći da zaista u ovakvoj superligaškoj konkurenciji nemamo nikakve šanse za ostanak. Otprilike to su nam namjeri i ciljevi, međutim evo do kraja sezone još ipak ima vremena, odnosno do početka nove natjecateljske sezone vidjet ćemo da li će se možda nešto promijeniti u tom smislu, ali u svakom slučaju evo namjeravamo da odigramo sa našim mladima i sa našom momčadi tu Superligu. Prema tome, nitko od ove četvorice igrača neće u novoj sezoni igrati za Obrtničku školu Brod, pa se tako Jalžabetić i Zeljko vraćaju u Zagreb, Arbanasa želi Osječki Vodovod, a Bogdanovića novi superligaš Požega. Mi smo isto htjeli ostati, lijepo nam je ovdje, publika nas lijepo primi i s upravom je sve bilo u redu, samo kažem, ti financijski problemi su razlog što sljedeće godine nećemo igrati u istom sastavu. Nakon završetka sezone u HEP Superligi, klub je održao svoju izbornu skupštinu, na kojoj je za novog predsjednika izabran Luka Klajić, dok je novi dopredsjednik postao Tomislav Filković, a uz njih u izvršnom odboru još su Zdravko Zvačko, Mladen Pečovčić i Miodrag Čolić. Na prvoj sjednici nove uprave bit će donešen financijski plan za 2019. godinu, kao i novo ime kluba, budući postojeće Obrtnička škola Brod nakon 25 godina odlazi u povijest.